Danas ću vam pokazati kako možete da napravite skriveno skrovište u Minecraftu. Ovako. Čekajte samo. Ovako. Skopit ćete rupu 4 ovako ove. I dok ne dođete do kamena, iskopate. Hajmo na neko drugo mjesto. Evo ovdje. 1, 2, 3, 4. I evo ga. Stavljate ovako merdevine. Odgore posipate vodu ovako. Nek bude sve ravno. I ovdje merdevinu. Sve što voda teče. Ovdje. Tako. I eto ga. To je bilo to što se tiče ovog skrovišta. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao. Ćao.